Povodom Savindana u seoskom hramu u Paležnici Donjoj u nedjelju pred ovaj hrišćanski praznik služena je molitva. Obilježavanju lika i dijela prvog srpskog arhijepiskopa, svetitelja i prosvetitelja u Paležnici Donjoj najviše se raduju djeca, kojima su uručeni paketići. Mališani su recitovali pjesmice o Svetom Savi. Rastao je dječak Rastko, hranila ga rujna zora. On napusti dvore oca, a primi ga Sveta Gora. U Hilandaru, Kaludjeri, stare knjige i ikone. Sveti Sava, bio je dijete od glave do peti, zvao se Kratko, Nemanjić Rastko. Htio je da uči, da znanje svije, a škole je bilo, jedne nije. Zato je ustao u ranu zoru i pobegao na Svetu Goru. Tu je u osami manastira učio staze ljubavi i mira. Postoje mudra, učena glava, svetitelj srpski Sveti Sava. Danas se slavi svetitelj Sava, crkvi, škole, vrhovna glava. Slava je ovo značaja rijetka, veliki uskrs Svetog Petka. Srbin je tlačan, Srbin je ginu, svetitelj Sava okove skinu. U hramu u Donjoj Paležnici posvećenom svetom proroku Iliji prošle godine završeno je kompletno freskopisanje, a u narednom periodu planirano je još radova kako bi ova bogomolja zasijala punim sjajem. Imamo plan još oko crkve raditi novu ogradu, renovirati parohijski dom, svetosavski dom ovdje, iako smo dosta uspjeli, imamo ga svana malterisa zamijeniti stolari i ono što nije zamijenjeno. Uvijek se, hvala Bogu, ima kod crkve nešto raditi, a radit ćemo polako, s Bogom i sa svecima i sa ljudom dobre volje. Bez lijepe pomoći naše gradske uprave u Doboju, na čelu sa gospodinom Orbanom Petrovićom i gradonačelnikom gospodinom Borisom Jerinićom i njihovim saradnicima, poteško bi šta krupnije mogli uraditi. Hvala svima priložnicima, hvala ljudima dobre volje, i onima koji su donijeli čašu vode da pomognu ovaj sveti hram, hvala im. Molitvi je prisustvovao i gradonačelnik Doboja Boris Jerinić. Uvijek se radujem dolasku na Trebavu, radujem se ljudima koji su velikog srca, dobri domaćini, koji se uvijek okupe i koji se uvijek složno zajedno ovdje i oko svoje svete crkve, tako da je prilika da u januaru, kada je puno i praznika, puno događaja, da malo i razgovorimo, da vidimo koji su planovi za ovu godinu. Naravno da je to uvijek lijepo čuti i osjetiti potrebe mještana ovdje u Donjoj Paležnici. Gradska uprava je uvijek bila uz ljude i u Donjoj Paležnici, ali i na čitavoj Trebavi, tako da me raduje da sam danas sa njima, da možemo podijeliti radost ovog najvećeg srpskog prosvetitelja, Svetog Save, tako da raduje me da su djeca recitovale pjesmice i u principu da se običaj i tradicija srpskog naroda prenosi na mlađa pokoljenja. Savindanskoj molitvi u Paležnici i Donjoj prisustvovao je narodni poslanik Daniel Jošić sa saradnicima.